Jednostavno vremena su takva življenja u, u, na području bivše Jugoslavije su takva da imaju nekako ugrađen momentum da se volimo, bar ove generacije, vraćati ono što je bilo iza svega ovoga, a razlog je veoma jednostavan. Imamo 1800 načina da vam dokažemo, ako ne i više, da su vremena u kojima se živjelo, a to bit ću fin pa reći kudi kamo bolja a pritom je ne mislim da je to neka nostalgija i nešto to je to je sam i jednih i drugih vremena pa onda imam puno pravo da kažem ovo što sam rekao i volim razgovarati sa ljudima koji me povezuju s tim vremenom da bi mladi vidjeli kako se moglo a moglo se stvarno e, preko puta mene sjedi čovjek kojega malo je reći mi je ne valja emocije znost kad je, kad je medij u pitanju, ali nekad mora. Malo je reći da mi je bilo drago. Josip Knježević, među Sarajevskom rajom, poznat kao Toza, čovjek koji je vedrio i oblačio na televiziji Sarajevo sa onog aspekta znalca, zanično reditelj, ali koga ga stavite u ovaj posao, bio to, bila to televizija, bio film i sve je srodno slično tome, pliva i tekako pliva i dan danas. Da ja sad persiram, bio bi kontra sebe. Ali s one strane, kad se sjetim čovjeka koji je bio prvi reditelj jutela i koji je tamo bio i tekako bitan, a ja sam bio na korak do ulaska u taj Jutel i onda mi je bilo jako drago kad sam to vidio. Evo još jedno zvančno dobar dan i hvala lijepa na vremenu koji ste izdvojili za Smart Info. Hvala ti Mimo, onaj, drago mi je što sam prvenstveno u Sarajevu i drago mi je što vidim ljude poput tebe, poput Ede Grapli, ne znam da vidim Sulju Mola Omerovića, Nasera Husića i Reša Stočanina koji sam vidio na promociji zbog koje sam došao tu drago mi je da kad prolazim gradom da vidim ljude ili da sretnem ljude koji su nekad u tvom uvodu bili vrlo značajni u ovom gradu i, pa i danas su kod ljudi poput mene ili tebe da pređemo s persiranja Absolutno. ja sam ovaj za to lijepo je biti u sarajevu i ovako kad sretnem ljude poput tebe vratim se u ta stara vremena i prolazeći ulicama tražimo one stare kuće sta, tražim one stare ljude one poznata lica ne nalazim naravno ni ne nalazim više u mojoj skenderiji bio sam neki dan slikao sam se fotografirao na mjestu gdje je bila moja kuća ono parking i neka zgradurina ne, ne i tako vidio sam jednu objavu tvoje supruge na Facebooku Kad ste krenuli ovamo I dole je potpisano Vučko se vraća kući <laughs> Dakle, mislim ono Niz leđa, jeza krene yes. Tako da je. Dobra je fora ispala, je istina Imam tu zastavcu Od olimpijade, ne, prije da, da. olimpijade Kad je štampana, tiskana Nebitno I čuvam je stalno Imam Samo ček... da kažem našim gledalcima Da je e naš Josip trenutno u Zagrebu živi, da. radi, zato kažem Vučko se vraća kući. Ako da. ikad je otišao. Da. Pa nisam. Nisam. Uh... počeo sam pisat nekakve knjige. Zove se jedna Šimšir. Hoću pisati o tim vremenima. Znači to djetinstvo. A Šimšir se zove jer kod Luburić Vile su bili Šimširi. I mi smo se igrali na tim Šimširima. Ljuljali na njima i tako dalje. I sve oču... da, tako, odmah da. onda kod Podgaja da. sad je tu gorenje ne bude na te da. ovaj Luric vile u ona vremena ndh je bila negativna vila kasnije to pretvorili u savez slijepi i tako dalje da ne duljimo o tome uglavnom svi mi koji smo otišli negdje kao ovaj nismo otišli i gdje god se nalazimo i koliko god imamo ili nemamo i ovo ono, vjeruj mi, evo imam Zorana Rodulovića, prijatelja koji je napisao dvije knjige, ne znam, uh, jedna se zove Teško je umrijeti u Sarajevu, ova, druga leteći migrant, emigrant i tako dalje. Ovaj, on plaće tamo u dalekoj tuđini za, za Sarajevom, ne? Stalno, ne, ono, jednostavno, i kao da se otkino jedan dio mene, kao da ga više nema. Mislim, imam ga, ali... A to je zavolio bi jedno pitanje iskreno postaviti. Jeste, šta je to? Evo sad razgovarali smo jučer, odnosno prekjučer razgovarali smo i danas prije početka snimanja ovoga. A uvijek provejava taj momentum žala, uvijek provejava taj, taj, momentum da se čovjek ako ništa bar ne, na trenutak vrati u ta vremena. Ali ono što, što me zanima, kako, kako, Josip vidi Sarajevo danas, iskreno, sa te distance, nije daleko Zagreb, ali, je, ali ima neke razlike u svemu u tome načinu življenja, sad je to Evropa, za nas je to daleko, koliko god u tvojim očima to možda nije tako, ali nama iz ove perspektive tako izgleda, u krajnjem slučaju i uređenije je i bla, bla, bla. Kako Josip doživljava svoje Sarajevo danas? Pa ja ga doživljavam pozitivno, ali... Jel to si... pozitiva želi da prikrije ono Pa prikrivam, znaš, ili? prikrivam, zna kako bi rekao, ono možda i književno i umjetnički, ko nekad stare nane ili, ili majke u ona neka vremena, znaš, podere se na prstu, igraš se pod se čarapa, pa on zašiješ on lako prikrije da se ne vidi, ne, koncem nekim koji se ne vidi. To ti je u meni, u mojoj duši, u srcu ovaj, Sarajevo, da ja ne želim vidjeti te neke negativne stvari, ovaj, jer ih ima svugdje u Zagrebu, ih ima koliko hoćeš još više. I ja u biti kad prolazim to nekom ulicom, znaš ko danas je tehnologijom jako lako na fotografiju zalijepit, kao da si, ne znam, u Berlinu ili Londonu i ovo ono, znaš, postoji niz aplikacija i programa i tako dalje. E tako ti od ja, vodeći ulicom, lijepim, tu mi je stanovao jedan friend, tu mi je drugi friend, tu mi je treći, ja sam tu. Ja ide li lijepim u tu ulicu, svoju kuću, kuću, ne znam, familije, prijatelja i vidim ih, prolazim sa dobrovoljačkom, ja nju i dalje zovem dobrovoljačku, ja ne znam neke ulice, sad i uopće ne, ne želim znati, iskreno da kažem. Mi kao što nismo u ovom gradu nikad, zato smo i stradali, jer nismo ljud, ljude gledali neprijateljski, nego prijateljski, otvoreno prema svima i znali smo se nadimcima. Koga je bilo briga kako je, koje, koje vjere, ne? Inako smo uvijek pili i jeli kod svakoga doma i otišli kući i ono i čak i prespavali iako ti je kuća 50 metara dalje ne nebitno ali ovaj takvo je vrijeme bilo ja vidim Sarajevo i onda ga vidim i u budućnosti ja vidim da će svi ovi neki neću neke ružne riječi koristiti ko što bi ih inače koristio u nekim komunikacijama ali ove to su ljudi koji su izašli iz nekih rupa niko i ništa su nebitni su lijepih zibneri, koji nas zavađaju, koji sve rade za svoju osobnu, ličnu korist, materijalno uglavnom, pozeri koji se slikaju, da li se slikaju u odjeći, da li se slikaju u automobilima, u nekim kućama, sve je to nebitno. Bitno je da imaš ljude s kojima jesi, da su ti dragi, da oni tebi pomognu, da ti njima pomogneš, sami ne možemo, ne možemo povući zidove i granice pa da ne pređemo ni preko bosne ni preko hrvatske ni preko srbije i tako dalje i to su stvari koje koje ja gledam tako naravno kad ode čovjek eh, jedan krug napravi svog novog života ko, koji sad ja jesam napravio ponovno nisam htio rat je bio takav kakav je bio Mnogi su izgubili živote, mnogi su izgubili dijelove tijela, mnogi su izgubili ono najvažnije, najmilije. Izgubili sebe. I sebe su nas izgubili. smo mi pogubili velike dijelove sebe. Jesi svako, svako koje, ja sam svaki moj prijatelj s televizije, radni kolega koji je poginuo, poput recimo Amira Begu, Begića koji je poginuo na takav jedan glup način, ili Saše, ili ne znam, Žarka Šipke... Koji i, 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 i ne znam Bege, Šabanovića, Montažera i takvi ljudi meni se onaj otkine dio mene ne? ja kad mi danas ne čitamo i, i ne gledamo i ne čujemo da je neko se oženio sa 50, 60, 70 nego samo čitamo da je neko ili obolio ili je ovaj preselio na onaj svijet i tu se uvijek otkida jedan dio tebe zato ti kažem ja ono malo prije što sam rekao kad nekoga vidim poput tebe ili ljudi koji su mi iz tog života, meni se napuni su srce kao akumulator kad se spojim na struju ili ovaj da. telefon, kad ga puniš, ja se tako napunim i onda ponovo ispočetka do, do novog nekog da. punjenja. se ovaj. pratiti malo na televiziju, to ta dešavanja e, i prije rata i, i u samom ratu. Ono što me zanima jeste taj, taj jutel, taj fenomen tog jutela. Po jednima je to bilo nešto što je plaćeno da bi napravilo ovo što se je desilo, po drugima je to bila e, posljednji trzaj Jugoslavije, po nekima je, da ne sad nabrajamo. Šta je u tvojim očima ta jutro bio, osim što je bila puno veća plata kod vas nego kod opične raje, tako da šalu malo moram. Pa ospominati. istina je, ne? Šta je bio ta jutel i, i koliko se, ko, jer puno ljudi se u to vrijeme bez obzira na, na vjere na, na momentume već, već rata koji je debelo počeo u Sloveniji krenuo u krajnjem slučaju oni bi kao da se ocijepe a mi kao ne damo, to ja. je, ako nije zeka napravio. Ne Ivica sam Puljić je u Sloveniji onog vojnika iz Puzla, je da, je, eh, odlično Dakle, to me zanima. O, mi kao je pucamo oni kao se kao brane jes, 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 jes. Oni, Šta bi kada... volio volio biti kući. Mene zanima je li to stvarno bila posljednja, posljednji trzaj tog, tog jugoslovenskog načina rada, novinarstva, tamo su se počeli oslobađati nekih okova, uslovno kazano socijalistički slobodnije pričati, što je Jutel i dozvolio. Jel Jutel? Pa ne znam, znaš šta, ja malo profesionalno gledam s jedne strane ovo što si rekao kao režiser svega toga, bio sam jedini, ovaj drugi je bio od Gordane Suše partner ili dečko ili šta već nije bio ovaj. I ja u tom radu, stvari u tome što su izabrani, ajmo reći, profesionalci ljudi, da su radili taj sat programa 30 ili 40 ljudi, kompletne ekipe, su radili vrlo profesionalno. I... Uključujući i Marinu Fratuca. Da. Hvala lijepa. Je, istina. Ovaj, dakle, radili su profesionalno, došli su iz svih tih ponekoj centara Novog Sada, Beograda, Zagreba i tako dalje. I ovaj, i stvar je u tome što su jutel, je emitirao na istu temu priloge iz svih centara iz zagreba beograda sarajeva i ljubljane i tako dalje znači kako su tamo ljudi gledali na tu temu građani kako su u sarajevu gledali kako su u zagrebu gledali i tako dalje i normalno kad se emitiraju takvi prilozi s takvim temama da onda na jednom trenutku neko nazove da smo mi muđahdini, neko nazove da smo Četnici, neko nazove da smo Ustaše da. i tako dalje. Dakle, onda vidiš da ljudi na to svi gledaju različito, a u stvari je ista stvar, ista je tema. A profesionalno ovako, ja ne znam pozadinski šta se htjelo s tom. Kasnije se možda to u nekom već kraju tog svega, kad se sve totalno raspalo i više nije moglo, kad nam je pokrao plaće u ostalom taj od Gordane Suše. Ovaj. <laughs> I to ja sam već i nekako prestao to raditi jer više sam bio okrenut ovaj, a, svojoj televiziji i, i, tim radim dokumentarnim filmovima i prilozima što sam radio za dnevnike i tako dalje. Svaki danom se osipalo to sve više i ljudi su odlazili i tako. Ali je ostavio trag ostavio je traga i tekako, jer to je u biti, ajmo reći, ove sve televizije danas koje jesu privatne, sad ti možeš zamjeriti nekome Hayatu ili Face TV ili ne znam kojoj televiziji drugo ili BH, sad ima tamo televizija Sarajevo, federalna televizija, svak radi na svoj način i ti sad njima možeš zamjerati, zamjeraju im ljudi, zamjeraju im, ja bi im prije svega zamjerao zbog neprofesionalizma nekog, ne ulazeći u Kako sadržaj. sa te distancije izgleda novinarstvo u Bosni i Hercegovini? Kako sa tvog aspekta sad, kako posmatraš na sve to što se dešava? Jesmo puni svega onog režimskog, ovakvog, nakog plaćaničkog, tamo, ovakv. ima li nešto što u tvojim očima... Pa ima, evo ti imaš ovaj, i face na svoj način nešto radi Senat. I to je malo. Uh, izdignuto je malo iz tog svega Ali je to jako malo To je, uh, da ti kažem uh, Hrvatska televizija Odnosno RTL, Nova TV I te televizije Oni primaju Imaju vlasnike svoje Privatnike I oni dobijaju poticaje od države Od Europske unije Onda imaju marketing Odnosno ljude koji se oglašavaju Koji su u stranci, recimo HDZ-u Ili ne znam kome i oni neće se oglašavati ako ovaj ne izvrši određene stvari. Znači, dovoljno je da ne objavljuje o tome. Da, znači, da, o nekoj temi, korupciji i ovome i onome i tak. Mislim da je novinarstvo, zbog tehnologije prvenstveno, koja je takva, nema više ono novina da se zavališ, uzmeš kafu ili kao... Nema novina, radio je sve manje ja, prisutan, nema. osim u automobilima da, da kažem. Čak Sve i televizija dolazi u situaciju da... Copy-paste je dosta postalo i novinarstvo se onako... Danas je ti je svako novina, režiser, glumac, voditelj, snimatelj. Znaš ono, nema tu... Ja sam prije uživao, evo ovaj moj isto prijatelj, kolega, Zlatan Pilipović, on je umjetničko znaš, Zlaja je u Londonu mi smo pozadinu radili ono osmišljavali sa scenografima, govorili kako kadar kamera ovo ono noći da, ne da ostavljali mi smo natom. to utjecali na te stvari to je nama normal... ali tehnologija je bila na naj, najnižim granama ne danas to napraviš na kompjuteru tri klika, što bi se reklo ne ali ovaj, mislim da nema onog pravog novinarstva znači nema ja sam uvijek kad sam pisao i govorio da se ne ponavljam i gdje sam rekao i jesam li rekao ovaj, piše mi srca i govorim ako vjerujem u to i lud sam po tom pitanju ako idem ko bika bik sam po horoskopu onak nebitno što će biti na kraju hoće li me zaskočiti lavovi ili, ili ne znam ću propast negdje ali ovaj ako vjerujem u to onda to piše mi dosta pišemo onak srčano i tim svi ovi prilozi su bili takvi Mene je to pogodilo. Mene je pogodilo mimo, recimo, kad je bio taj prvi masakar. ja sam htio ići, Benjo je se zatekao Filipović, Filipović tamo. I onda pomislim, joj, pogodilo me, ili, ili možda i ne bi, ne znam. I ja ti dođem i tu nešto puklo u meni. Ja u biti nisam novinar, razumiješ, mislim, ajmo reći. Školovan sam, da znam napisati. Ja, ali si u medijima. Ali u medijima si znači onda, onda vidiš poluce. kako neko, neko piše po nekom šablonu, neko po ovome, neko po onome, ali i tu je puklo u meni i ja sam ti skupljao materijal, znači za vrijeme rata sam ja spasio arhive, arhive to ljudi možda ni ne znaju, jer sve te trake koje su bile, mi nismo imali traka, on bi se premotali na početak i išao bi se ponovo snimat na tu traku novi događaj i ako ga ti nemaš negdje agrirano gotovo Nima, tako, ti... a više se ne snima dubl, ono pada granate ili čega već uh, i ja sam ti tu otišao u kancelariju i znao sam gdje ide koji kadar gdje ide koji snimak jer sam sve znao ono, materijal i napravio sam ti taj prvi dokumentarni film u svijetu gnjev jednog to me zanima to je, to je stvarno zvanično prvi dokumentarni film šta bi, svoj tekst zar je napisao? moguće da mi to ne možemo sad našoj mlađoj populaciji pa ja ne ukazati. znam zašto televizija šta, šta, ta mislim u biti meni je isto žao što na ovoj jer to je mnogih stvari da. koje bi prikazale da. nešto što, što je... Puno Niko ne zna ono, neko zdravije. kaže ko je ovaj, razumiješ? Da, da, ne važni Ona, smo mi, da. važno je djelo. Ali ta, možda bih ja danas napravio to drugčije, ali pazi, u to doba prvo ti nemaš uvjeta, nema struje, nema vode, stru, plina, hrane, nema ničega. Ulaziš sam u montažu, ja to nešto sam pripremam, pa montažer ga moraš Nekoga uzeti, jer ne, nemaš onaj nalog, neki pa da ti nešto radiš. Doduše, ima jedna stvar, svjetla. Pokojni Vlado Bilić, Kosta Jovanović i Budo Vukobrat, tri kralja, bi ja rekao, sjedimo mi u toj kancelariji i ja to napravim i dođem s tim tekstom. Još je Momo Jelovac i Duško Škorić su iz sportske redakcije bili na televiziji, Nikola Gurović i tako. I ja ti ovaj... Ja, isvinim malim. Znači ti to pričaš a ja stišem ovako i stvarno, stvarno na znaš. Aj. E, ne volim baš pričat o ratu, znači, ali to su neki ne ovi strašni. I mi sjedimo tu ja mu tam taj tekst i Vlado, mi pričamo, oni pričaju Vlado gleda. I da izvineš, kaže jebote. Vidiš što je to za napravio, i znači. Kole, veli pa nek napravi, ajde idem napravi. Ja ti odem napravim to u cugu, 35 minuta, koliko je, 40. Da. Ono, da sam to što jesam i da onaj, to Sarajevo moje tako razaraju i ono, znaš, da, i te neko tipa priloge, nemoj im oprostiti Bože, točno znaju što rade i eto, to je Europa, svijet, tu sam. U biti ja sam u to doba govorio protiv evropske zajednice i umprofora i ovoga, ajmo reći, što su se ljudi zgražavali, čak su neki rekli od urednika, ne možeš tako, naš, to, mogu. Jer ja to tako osjećam, razumiješ. meni je svaki dan, je novi neki broj poginulih, naš, nestalih i tako. A šta je s njim jednom Sarajevo, gdje je on, sakriven, stoji negdje u ladnici? Pa u televiziji Sarajevo, ima četiri, pet dokumentarnih mojih filmova kronološki od šestog mjeseca, 92. pa nadalje, da. 3K... Krajišnji Koljević Karadžić, ja. kao Q Klus Klan, ne, tako sam to nazvao. Dalje ruke od Bosne i tako. To svi dokumentarni imaju. Nešto je neko postavio, ja nisam na YouTube, ne, ima mm -hmm. tako u dijelovima, u dva dijela, ali postoji, ali Gledaj, na mene, a i na mnoge moje prijatelje, ja ne znam zašto nema u televiziji neka nagrada nekim ljudima, poginulim prije svega, zaslužnim to za moj, to što smo odgažem. mi sačuvali ko, ko, tu ko televiziju mi a... smo zgradu nas to sačuvali program, a boga mi smo sačuvali dio Sarajeva ili Sarajevo ili dio Bosne da smo uh, ljudi poput Arijane Saračević ili, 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 ili drugih novinara poput Sulje Mulaomerovića i, i tako poput ovih koji se ne znaju, koji su bili iza kamere ovaj, da, da smo mi se oglašavali i javljali bez hrane bez ičega mislim ja nazovem Delimustafića Mustafića Mirsa da u Cenex kažem mi nemamo jest šta pojeli su nam sve iz, iz magazina kaže on dođi s kombijem i ovaj samo nek vas policija prati da vas ne opljačkaju ovaj putem i mi dođemo tamo i desetak nas dođe i ovaj i on da ne znam za 30 40.000 maraka hrane za nas tamo po punktovima da imamo šta jest Eto, tako smo A nije mi... to jedini, taj, taj, taj neki humani moment tute, kad je rat u pitanju, spašavanje, e, ako se dobro sjećam, jedne žene, sad trebao bi reći koja je nacionalnost, neću iz principa, to neću iz, iz rešpekta prema, prema svemu onome. Nebitno je. Nevažno je, ali manjinskog naroda danas, jel bolje tako da kažemo. A i muži I joj, je da. Muži većinskog naroda. <laughs> da spasio se. Pa, gledaj, ja sam bio, tad radio te dokumentarne filmove, dobio sam ja neka pisma tipa, imam negdje još to, zdobrinje, znaš, ono, vapa je neki tamo iz tog, pakla isto, kao fala vam, ovo ono, to je jedan svijetao trenutak mog života, to me drži pod generala Suljo Vlajčić, mm -hmm. koji je bio at kulturni ataše u, u u Zagrebu, moj prijatelj, kolega, nazove negdje iz nekog mjesta, kaže, evo ovdje borci, ono, svi, kad sam objavio taj, kad se objavio prvi dokument taj film, kaže, to ljude drži, kao, evo, sad sam se neđim. Ljudi, ono, čestitaju, ne, ono, meni je tu, tu, bilo, ne znam, veliko srce, znam da sam nešto, bar malo dio, pridonje o tome, ne. Držite i danas. A ovaj, <laughs> vidim ja očite. Da. I vidi, ona... Ljudi vide to. E, da. To je zato vrijedno. Jer e, zato imamo svoj uspjeh kad je to u pitanju. Ako neko ima želju da ubije to što je bilo najljepše u te četiri godine, najljepše, je... I neće u meni u tebi sigurno. Neće, pa neće to umrijeti, znaš, ja mislim da će to ono zadnje biti što će... A problem je što neki žele. To žele svaki put, ne, i svugdje. Svugdje ti je to isto, tako da... Jer im to smeta. Da. Jer oni nisu takvi, znaš ono, Ako, znaš, ako si o nečemu bolji oviti to hoće jer, jer on mora doći do tog nivoa na kojem si a on ne može doći do tog nivoa. I ne može to biti. I ovaj, evo baš juče rodica tu radi u priča za malog luku, ima sina i ona mu sad govori kako se mora paziti u ove generacije, znaš kako i tako dali mladi dečko A on joj kaže Bona mama, što hoćeš da budem ono što ja nisam. Koliko je malo? Mali ima 14 godina. Ali to rekao dok je još bio manj, manji, ne, znaš, ide je gore, bitanja, na bistriku, jako... onu katoličku da, školu, ovaj, mislim, osnovnu i, i srednju sad. Uglavnom, ovaj, znaš, neko hoće uvijek da budeš ono što ti nisi, ne. I tako je ta moja mirna u knjizi, eto, sticajem okolnom, ti moja supruga se zove Mirna, ovaj, došla do mene preko jedne novinarke i želim njemu reći, kao ne želi nikom drugom ispričati to što je se dogodilo u srpskom logoru gdje je bila zatočena s troje djece i mužem, a nije znala gdje je muž, a nije znala ni gdje su joj djeca, jer su joj odvojili bilo djece. I ovaj, to je jedinstvena priča koja se nije dogodila nikad takva, takva vrsta. Da je jedan zapovjednik logora, a Crnogorac, a svejedno je li Crnogorac ili Srbin, jer je u tom trenutku to za nas bilo isto, je oslobodio. Jer je on ona za njega, on je bio intelektualac, otac mu je bio general tamo u Beogradu, Crnogorac, bio je značajan, pa je to za njega bilo, on je bio u vojci silom, zbog oca i tog svega. I nije ubijao i tako dalje. I on je nju oslobodio krišom i muža, oslobodio krišom i djecu i tako dalje. I ona je meni to ispričala, ja nju ništa nisam pitao. Ona je samo govorila, ja sam to, nema diktafona i ovo da zabilježi, tako zabilježi, i rekao sam jednog dana, kad budem sazrio, kad to sve odmakne ovaj rat, da ću napisat jednu knjigu i posveti je ženama žrtvama rata. I napisao sam, dvije godine sam pisao, od pet do 2007 i posvetio je ženama žrtvama rata, povezao se sa svim udrugama i u Hrvatskoj i u, u, u Bosni jer sam imao jednu veliku ideju, dobio potpore tri Ministarstva kulture Hrvatske Crne gore i BH što u povijesti ni jedna knjiga nije dobila, to je činjenica. Koliko je ona sad vrijedna, to će valjda vrijeme poslije mene ili e, pisao sam je pod pseudonimom James J. Bredog. Zašto? Zato što e to sam, sam želio, želio pitati. <laughs> želio sam da to vani moje, jer moje prezime niš ne znači da mi otvori vrata i u stvari otvarajući vrata kroz tu knjigu da ljudi dođu do saznanja što se događalo u Bosni i Hercegovini po, po, jednoj priči jednoj jedne jednoj jedne obitelji, jedne žene, stradanja i tako dalje. I ovaj i to je stvarno posebna knjiga onako ko je čita mora se pripremiti na puno toga ne ko je osjećajan i tak dalje jer je stvarno knjiga ovaj lagana je u stvari za čitati a teška je ali, za primiti da, znači, da. primiš je kao neki teret koji moraš nositi a mi nosimo svi uvijek tereta i moji i svoji i naši i tuđih i ovaj i eto, napisao sam i dao sam joj knjigu, kaže ona, pa čovječe ti ko da si bio sa mnom pored mene u logoru. to je ja. satisfakcija, to je zadovoljstvo. Znači, i to, je... Mi je, to mi, je, jer ljudi su svašta govorili, ovo, no, imao sam veliku promociju književnice i profesorce Jana Matanović je govorila u knjizi Sanja Vejnović, producentica je čitala dijelove pa plakala. Sonja Šarunić, radijska voditeljica, je vodila Ibrica Jusić je odsvirao dvije, tri pjesme, jer sam ja njemu napravio spot za Dubrovnik kad je bilo oslobađanje i ima jedan anegdota ili ne znam što već prije našeg rata kod nas, a već je rat traja u Hrvatskoj. Ima jedan stih Sveti Vlaho, nebiski spasi moj narod hrvatski, jer je on u Dubrovniku napravio spot i posvetio je pjesmu ovom Milišiću, književniku, odnosno pjesniku, prvom poginulom u Dubrovniku. I ovaj, meni dolazi generali, majori, pukovnici iz armije gore sa Bistrika, čitaju mi bukcu da sam ja vojnik, jer sam spot objavio, Ivica Puljić vodio dnevnik, ja ga stavio prije špice, radio sam jutel u 9 sati, pa je gost bio sa Oskarom psom ovaj, kod Gorana Milića i tako dalje. I to je bilo ono doba, znaš, da ti kao podržavaš Hrvatsku uh, i, i, i ovaj protiv armije i on, jer Armija je još uvijek bila tu, mislim, nisu nas počeli još ubijat, ne, na onaj doslovni način. I tako, to su ti neki elementi i ta promocija je bila i onda sam knjigu preveo, mislim, prevoditeljica kojoj neću reći ni ime, koja me na neki način izdala i ovaj i postoji jedin šarkić iz scout filma koj, koga sam sreo i tako dalje i dao mu ovaj kopiju, on mi kasnije rekao da mi se ne sjeća, da ne znam uopće ko, je, ko, sam ja. Ne. A moja prevoditeljica je dala opet prijevod Angelini Julie. Eh, to sam želio pitati. Dakle, s tim sam želio završiti ovaj razgovor. E, neko to stavlja u špekulacije, neko to stavlja ovako, neko onako. Dakle, čovjek koji je napisao to što je napisao je završio, evo čuli ste, završio taj rukopis u rukama Anđeline Jolie, figurativno pričam. Da li je to, da li je to i šta se je desilo? Pa, recimo... I to traje već dugo. Da. Dakle, to je bilo 2010. godine kad meni jedna prijateljica, liječnica i dobra prijateljica Julijana Matanović kaže, meni se čini da ti je neko ukro knjigu jer ti je Rade Šerbeđe izašao ovaj, u, ono, u intervju je imao o priči, to je pisao, pisao je o radnji, do kraja rekao o čemu se radi, ali govorio je o to tome. ja vidim otac general od ovoga ovaj zapovjednik Logora, ova ovamo, ova oslobađenje lijevo desno, kao ljubavna priča. On se to malo spustili na, na onu najbrutalniju, najbukvalniju granu ono ja bih rekao, Amerikanizirali, znači kako Amerikanci rade filmove, ono pucaju i svih oruđe na kraju sve odbace i onda se tuku šakama. Eto, doslovno ono i svaki film na istu foru. Ne? I uvijek prodaju te fore Ona je ogolila to moja, ali je kostur cijelog filma sve moje jer Anđelina do dotad u zemlji, nije. U zemlji krvi i meda. tad nije bila ni u Hrvatskoj, ni u Sarajevu, ni u BH. Mislim, u ostalom. Ja sam knjigu objavio 2007. a ona se pojavila 2010. Ali činjenica je jedna druga. Da sam ja svoj sinopsis. Jer ja sam želio nešto, mimo što ljudi ne znaju. Napravio sam web stranicu Američku. Moj kruno, Grubešić, prijatelj, moram ga spomenuti, njegova suada, koji su radili ovaj, sa mnom, imali su i tad i kćer Tinu, radili su sa mnom na televiziji, na dnevniku, baš. Ovaj, on mi je jako pomogao u tome. On mi je u stvari pomogao i napravio je naslovnicu knjige za američko izdanje, dizajn cijeli. Dobro. I ovaj... U tom trenutku ja sam ti bio sam onako na šta napraviti. Pokušao sam doći do ove, preko odvjetnice jedne iz Zagreba doć, Znači, u odvjetničkim urodima za intelektualno vlasništvo mi imamo tamo negdje nekoga za ovo ono. Međutim, to je meni sve bilo. I onda su me producenti GK Films i svi oni počeli pljuvat, prijetit, slat mi mailove da ja ne smijem komunicirat, kontaktirati i tamo vamo. A ja sam ti u stvari htio i poslao sam oprah 2008. godine, jer ona imala tu književna jedan, jedan dio gdje objavljuje knjige neke i onda se to proda u milionima primjeraka. Ja sam njoj poslao sinopsis međutim onda se angažirala oko Obame i ugasila emisiju i tamo vamo i što je najinteresantnije, ja to pošaljem, ja imam tragove sve i dokaze. Ovo me make it right humanitarno organizaciji Breda Pita, jer on je radio kuće u New Orleansu i mislio sam da poklonim svoju knjigu, znači da poklonim autorska prava humanitarno organizaciji, pod jedinim uvjetom da napravi deset kuća u Sarajevu, Petrinji, Vukovaru i Srebrenici za žene žrtve rata, za obitelji. Potpuno opremljene kuće. Potrošili bi dva, tri milijuna, zaradili bi, ne znam, 100-200. I od jednom 2010. godinu, pod nikom mi se ništa nije javljao, pojavi se to, ja kontakte i tamo vamo da ne duljim puno. Uglavnom, postali su bezobrazni. Ja krunu, angažiram da mi nađe odvjetnike, Uh, Belongija, Shapiro and Franklin, koji zastupa NBA, zvijezde velike i tako dalje. I nije to ko tu i ko na Balkanu i bilo gdje. Vi u Americi morate prvo izaći pred jednog suca u državi bilo kojoj podnesete ovaj zahtjev sa svim dokazima i sa odvjetnikom jeste je li ima osnova za to. Ako vas oni propuste, onda vi idete ako imate dalje osnova i, i, i ovo, odnosno odvjetnike idete tužite nekoga. I ja sam prošao stvar je što ja imam osnova što moja knjiga i film imaju 120 točaka poveznica doslovno u dijalozima da bi meni na sudu kad su transferirali iz čikaga a njih deset odvjetnika je došlo a ona je tad išla na Oskara za strani film e, kupila je Oskara u biti i došla na sud i rekli, imam ja tragove sve, ove dokaze. Rekli su, pa kako vi tužite film koji je za Oscara, a veli sudac koji uopće nije u toj branši. Pa kako kad se zna koja je ovaj, procedura da bi se film uopće nominirao za Oscara, ne? A uopće nije ni emitiran, niti ko zna za njega, niti ga je vidio i tako da. I uglavnom transferirano je Los Angeles jer su oni kao tamo. Geka Films, Film District Distributeri, Angelina Jolie, ona je promociju imala u sarajevu to znaš moja pivoterica je bila vip gošća sa svojim mužem koji je kasnije dobio u los angelesu posao ona me blokirala na svim mrežama svugdje i tako dalje zvala neke odvjetnike tamo po americi koji su me htjeli zastupati pa su ljudi odustajali jer su je ovi nagovorili uglavnom teško mi je bilo naći odvjetnike jer Znaš, svaka država imaš certifikat za da možeš, nemaju svi... u kojoj je fazi to sada? Pa ja sam tužio Nakon drugog, tisuće 12. 2011. godine. Sam tužio nju. Dobro? I ni ona mene tužila kako su ovdje mediji priđali, jer u procesu koji traje ne može neko tužiti, ne može se ponovo pokretat, čak ga ni ja više ne mogu ponovo pokrenuti, bez obzira jesam li nisam. Ali s obzirom da ja trajem 13 godina, ovaj, Los Angeles, Chicago, Los Angeles, San Francisco, Washington, vrhovni sud. Znači da ja uh, imam osnova nekog, jer ne bi trebao, ja bi pao, oni su mene uvijek čekali na nekoj tehnikaliji da ja padnem. Ja u stvari sam tražio suđenje pred porotom sudskim vještacima za književnost i film, da daju svoj sud i naravno svjedoci, Jel, jesam li ja u pravu ili nisam? Meni čak nije ni bilo važan novac. Ona je lagala da je pisala ga na nekoj staroj mašini 1600 i ne znam koje godine imala je temperaturu 40 u francuskom dvorcu, gripu, pa se odvojila od djece, pa je onda rekla da je pisala na notebooku, pa da je ne znam ovako, onako, svako i ti znaš kako si stvarao ovaj... Uh, ja stvarno, evo, Znao sam to da, da se desilo, nisam znao da do, do, do te mjere, da 13 godina, odmah pomislim, bože dragi, k'o da su ovdje na opštinskom sudu, pa... Je, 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 ta A, ba, dakle, ista... to je Amerika. Ima li šanse da se to završi, za kraj pitanja? Pa ima šanse, ovaj, ali ja više, kako da ti kažem, malo sam Ispuhalo, ispuhao, da. ispuhao sam jer... Ja sam na jake si bio sam da, udario sam na jake, oni čekaju ili da ja što bi rekli crknem ili da tehnički pogriješim jer ti tamo ne možeš predavati ono tipa A4 format, pa naši ono ti moraš tamo inčima, moraju određena slova biti mola ne znam, moraš 40 da, primjeraka, mor, ne smije umori. biti metal neki kad ti to uvezuješ žalbu lijevo desno, da ne pričam, mislim sve to strašno puno košta, a kažem u početku mi je jako puno u pomogao, oni su mi bili oslonac i ono, on je radio to i on mi napravio i web stranicu, mislim, uh, The thesoulshattering.com, naš, ono, mislim, uh, zato i dan danas moju krunu i moju suadu spominjem, evo, Kruno je unuka dobio, a da i ne zna, pa ovaj mali je krasan uh, u Čikagu uh, i ovaj, šta ja znam, Nebitno mi je to sad sve, da ti iskreno ja. kažem, ona mi je nebitna i nju je, kada je naišla na mene, snašlo svo moguće zlo. Evo, vidiš, gdje je ona. Njen film je 360 tisuća dolara zaradio, znači propao, a budžet 25 miliona. 500 miliona su prodali ova prava Film Distriktu za distribuciju, utrošili su 250 miliona na marketing i nije dobila Oscara za taj film. Ja. Ako ništa, nek to bude satisfakcija. Pa je. Hvala lijepa na vremenu izdvojenom i hvala lijepa što me vrati u sve ono što je činilo naše živote tada. Hvala tebi, Mimo. Ovaj, uh, malo mi je i žao ovoga oko što sam potrošio ili potrošili vrijeme ali je to zanimljivo to je dio mog života koji ostalom ne mogu ćemo mi u zagreb pa napraviti ovaj, <laughs> da ovaj, ali hoću reći još nešto meni je tebi tvojim gledateljima slušateljima i tako dalje da treba čuvati ovaj grad i ovu bosnu i bez obzira koliko neko hoće da je ona nejedinstvena ona je i dalje jedinstvena dok je nas i ljudi koji ovaj čuvaju te koji jedan lanac ne preknuti koji se ne može prekinuti a nije vidljiv da. i oni ga ne mogu, ne mogu ga presjeći ni prekinuti jer ga ne vide. I oni hoće nas i ljude ove, poput mene, tebe ili Ede Garaplije, o tome nismo govorili. Ja sam tim povodom želim još jednom zahvaliti tebi i edi garapliji koji je napisao sjajnu knjigu Tajni Vilaet želim mu puno uspjeha u zdravlju jer je hrabar čovjek i njemu i njegove obitelji, a tebi i tvoje obitelji, a i svim tvojim slušateljima i gledanicima želim sve najbolje. Jospe, hvala lijepa uz uh, želju da nekad prokomentaršemo još jednom malo prije spomenutog Sarajliju, njegov gnjev i taj dokumentarni film koji su radio. Hvala lijepa poštovani gledaoci, Josip knežević svjedok vremena čovjek koji je još uvijek na sudu sa Anđelinom Đoli i koji je enciklopedija tako slobodno mogu reći hvala na pažnji, ostanite i dalje uz Smart Info, puno toga ćete saznat, vjerujte.